Za osvježenje i predah, odnosno za catering na stručnim skupovima, ministrica Divjak raspisala je natječaj koji mnogi propitkuju. Na predloženom meniju se našlo svašta, od teletine do škampa i lososa. Oporba poručuje da se može i skromnije, a u ministarstvu tvrde novac je povučen iz EU fondova i sve je po pravilima. Oko 5 milijuna kuna ministrica Divjak predvidjela je za catering. I to za dva ciklusa stručnih usavršavanja, a što bi se trebalo naći na meniju. Očekuje se izbor između dva mesna, jednog vegetarijanskog i jednog veganskog menija. Svaki se jelovnik sastoji od minimalno 4 slijeda. Među predloženim jelima su se za predjelom između ostalog našli pršut i dinja, sirevi s orašastim plodovima, različite varijante toplog predjela poput tjestenine s lososom, tunom ili plodovima mora. Među mesnim jelima su predložena primjerice teleća prsa, dalmatinska paštica, da pileći i pureći medaljoni, od svinjetine pečenje, ražnjići, pljeskavice, od ribe branci, norada, oslić, bakalar, škampi. Za kraj slastice. Na popisu su između ostaloga tiramisu, švarcvald kocka, panakota, palačin. Oporba poručuje može se to i skromnije. Očito visoki dužnosnici, počevši od gospođe Kolinde Grabar-Kitarović pa do ministrice, nisu imuni u ovoj državi na losos. To im je očito nekakav fetiš. Kad imamo pitanje asistenata u nastavi, svake godine, na početku svake školske godine, imamo ogromne probleme. Roditelji se pitaju što će biti s tim, tako da tu nisu tako brzi u Ministarstvu obrazovanja kao kad su u pitanju ovakve javne nabave. Na naš upit u Ministarstvu obrazovanja kažu kako su u specifikacijama navedeni primjeri jela, a ne stvarna jela koja se nabavljaju. Isto tako ističu kako je riječ o jednakoj praksi kao i prošle godine. U kojoj se isključivo iz EU fondova nabavljaju usluge hrane i pića za oko 32 tisuće učitelja, ravnatelja, stručnih suradnika svih osnovnih i srednjih škola te centara za odgoj i obrazovanje u Hrvatskoj te domaće i strane stručnjake koji su podrška reformi. Po osobi je to 225 kuna s PDV-om za cjelodnevne sastanke stručnih skupina, a za one čija su savršavanje u trajanju od najmanje 4 sata 70 kuna s PDV-om. Prosvjetare se podijelilo u dvije skupine. S jedne strane su sljedbenici Blaženke Divjak, dakle oni koji servisiraju taj projekt škola za život, ma što to značilo, a s druge strane je takozvana stoka sitnog zuba. Nekome škamp i nekome losos, a nekome sendvič i pecivo. A to je tako. Kroz stručne skupove, tvrde u ministarstvu, trebalo bi proći oko 64 tisuće sudionika.